Iza Hajduka dva su izrazito turbulentna tjedna u kojima se svašta izdogađalo, od smjene Brbića pa onda lančanom reakcijom i Vučevića i Pavasovića Viskovića do voditelja škole Andrića. Kažu, bilo je tu razora i slabog fluida od samog početka, prije svega misleći se na nadzorni odbor, da bi onda potop u Maksimiru bio pravi okidač. Novi predsjednik nadzornog odbora sada je Slaven Marasović, on u svemu tome ne vidi pravu dramu, misleći prije svega na javan istup prvih koji su iznijeli svoje nezadovoljstvo učinjenom smjenom. Tomislav i Zoran Mamić prepustili su svoja dva mjesta u nadzornom odboru udruzi Naš Hajduk, ne podržavajući ovaj model upravljanja u kojem ih smeta način izbora i ovlasti nadzornika. Kažu, u zdravom društvu bi trebala postojati piramida upravljanja, a na vrhu Hajduka u stvari nema nikoga. Mislim da nisu svjesni da ne mogu na ovakav način funkcionirati, odnosno da je taj model, taj način koji je dao rezultat u datom vremenu, treba promijeniti. Ja im pokušavam objasniti da se oni moraju puno, puno aktivnije uključiti, moraju imati svoj stav i mišljenje po pojedinim pitanjima. Koje su kompetencije ljudi koji su došli u nadzorni odbor? Jedini kontinuitet praktički danas ima udruga. Ako smo u nekim razgovorima dotaknuli tu temu, manje više svi zaključili da ovo nije dobro za Hajduk, zašto se to javno ne kaže? Iako će prepustiti svoja ulaganja drugima na upravljanje, i dalje će biti sponzori Hajduka. Pokušat će pričati s ljudima u udruzi Naš Hajduk kako promijeniti model da bude što efikasniji, dati veće ovlasti upravi, a da nadzorni odbor bude doista i samo nadzorni u pravom smislu te riječi. Kao imate primjer za Vlašića, gdje je ova struja koja je sada ostala u nadzornom odboru, Vlašić je novi ugovor ponuđen, znači pričam o dragulju hrvatskog nogometa, 6-3 dobio glasanje, tako da to vam sve govori. Neke se stvari moraju izaći u javnost, ne možemo stalno ko je bio za, ko je bio protiv, nemo izlazi sa glasovima i tako dalje. Na sjednici koju sam ja napustio u nedjelju nakon što je Brbić izglasano nepovjerenje, došao je trener Burić u sobu nadzornog odbora i počeo davati ruku nadzornicima i kad je dao jednom članu, taj član nadzornog odbora je rekao dobar dan gospodine Vulić. Tako da to vam sve govori. Hajduk je tako sada dobio po prvi puta novu privremenu predsjednicu uprave. Marijana Bošnjak, ekonomska stručnjakinja iz Osijeka, obavljat će tu funkciju do objave rezultata natječaja sredinom svibnja. Vjerojatno će prvo snimiti Brbićevu primopredaju, a onda bi se svi trebali pozabaviti sa strukom i igračima, jer tu je recimo bilo najviše upitnika i komentara, pogotovo kad se posluša glas naroda. Dovoljno je samo malo baciti oko na društvene mreže i komentare da se vidi veliko nezadovoljstvo u postojećem kadru. Damir Burić bit će sada ključna figura i za poteze i odgovore, a nekako je to jedino logično nakon ostavke Gorana Vučevića. Mi smo detaljno analizirali situaciju u klubu koja je i na temelju zacrtane strategije i onoga realnoga nečega što se može odraditi sam prihvatio tu ulogu. Prihvatio sam isključivo iz razloga što je ovom klubu nedostajao sustav kojeg je trebalo primijeniti, za kojeg se trebalo izdvojiti jako puno vremena ne bi li došli danas do onoga do čega imamo i što imamo u klubu. Pomalo razočaranom sada već bivšem predsjedniku tjedan dana nakon što mu je izglasano nepovjerenje, ostalo je tek iznijeti poslovne činjenice, koje, kako kažu, su najbolje po Hajduku posljednjih 6 godina. Možda je sve skupa moglo ići i bolje da su se do kraja realizirali planovi, no neka drugi procijene koliko je to bilo dobro. 16. prosinca prošle godine na sjednici nadzornog odbora jednoglasno je usvojen budžet i plan za 2016. godinu. Kad kažem jednoglasno od nazočnih, jednoglasno bilo ih je 6. Od tih 6 trojica su sad glasale protiv mene, pa ja samo želim postaviti retoričko pitanje što se to promijenilo ova 3 mjeseca osim jedne izgubljene utakmice u polufinalu kupa koja je bila nekakav okidač za sve ove događaje koji su slijedili.